Jučer je ministar pravosuđa bio gost na Dnevniku jedne televizije. Rekao je na vrlo pristojan i suzdržan način ono što sam ja govorio ranije, vjerujem na isti način. I ja bih apelirao na barem malo samopoštovanja jer mi smo država, članica Europske unije, nismo ptičji rezervat. Dakle, postoje načini komunikacije i oni koji su glasni obično vole manipulirati i imaju slabe argumente. Mi nećemo tako. Europska komisija će se, koliko ja znam sustav rada Europske komisije, naći sutra. Kolegij Europske komisije zasjeda srijedom, nijedan drugi dan, prema tome Europska komisija nije donijela nikakvu odluku. To je prvi netočan podatak. Kakvu će odluku donijeti, ne znam. Tu se spominjao i gospodin Mimica. Ja apeliram, on nije hrvatski član komisije, on je odgovoran predsjedniku Europske komisije i Europskom parlamentu. Da sam na njegovom mjestu, ja bi se iz ovoga svega izuzeo. Dakle, uopće ne bih. Ali to je moje mišljenje. U svakom slučaju mi očekujemo podršku onih koji znaju šta je istina. A istina je ta da je Hrvatska demokratska država, da hrvatska Vlada provodi najviše europske standarde u području zaštite ljudskih prava, prava manjina. To košta politički i vrlo često na dnevno političkoj razini je na našu štetu. Čudi me da je na uočljiv način tu izostala podrška dijela Europske komisije. Dakle, ne mogu govoriti o cijeloj Europskoj komisiji koji obično ima komentar na apsolutno sve što se tiče ljudskih prava. I imao je tijekom naših pregovora. Ali to ćemo napraviti mi sami. Dakle, to je naš najveći kredibilitet i naša najveća legitimacija prema Europi. To se vidi na Euronewsu i na drugim svjetskim kanalima. Ovo je jedna tema koja i dalje interesira jedan vrlo ograničen broj ljudi i ja o tome razgovaram sa svojim kolegama iz Europskog vijeća, ne sa svima, ali sa mnogima. Države članice se o tome moraju očitovati i čućemo šta oni imaju za reći, kao i cijela komisija. Dakle, naš stav nije da želimo bilo šta prevariti ili bilo koga izigrati i od početka nastojimo voditi jedan civiliziran dijalog. Nadam se da to ne moram posebno dokazivati i da svi naši nastupi idu u tom smjeru. Kakav je stil druge strane, to ćete ocijeniti vi sami. Ja u pravilu vidim samo 2-3 mikrofona hrvatskih nacionalnih mreža kada se govori o tim temama. Budite kritični, postavljajte pitanja. Tematika je dovoljno komplicirana da bi se njome moglo manipulirati, a opet dovoljno jednostavna da bi je svaki inteligentan i zainteresiran čovjek mogao shvatiti. Hrvatska poštuje uhidbeni nalog, Hrvatska je već izručila preko 30 ljudi i nitko, pa ni oni čija se imena spominju, neće nikako moći izbjeći određeni proces pravde. Bilo istrage, bilo optužnice, bilo u Hrvatskoj, bilo u Švedskoj ili Njemačkoj, jer to je naprosto tako. Dakle, europski prostor pravde je europski prostor pravde. Ideja je ne da se sudi u Grčkoj, Hrvatskoj ili Njemačkoj, nego da se sudi i da se provodi proces. I mi to radimo. Onaj tko insinuira da štitimo nekakve zločince iz prošlog vremena, a to se radi, to ste čuli ovih dana i zato pozivam na samopoštovanje, to je vrlo važna stvar, ne na ponos nego na samopoštovanje, taj će to morati objasniti. Ja sam siguran da kuca na kriva vrata i da upire prstom na krivoga. Dakle, mi ćemo sve što je naša obaveza prema slovu ugovora i prema slovu uhidbenog naloga ispoštovati. Mi smo u trenutku donošenja te odluke postupali potpuno u skladu sa hrvatskom verzijom uhidbenog naloga, za koju se u međuvremenu ispostavilo da je pogrešno prevedena, objavljena je u službenom glasniku Europske unije iz lipnja 2012. godine. Korigenda, pričam dugo jer je tema dovoljno kompleksna, opet je banalna. Banalna je za shvatiti i nije velika u stvari. Je ispravljena tek krajem kolovoza ove godine. Tek od tada možemo govoriti da je hrvatska verzija, ne prijevod, nego službena verzija usklađena sa pravom verzijom. Toliko o tome. Što se tiče nekakvih mogućih gubitaka Hrvatske, ovo su situacije u kojima naprosto treba pokazati karakter. Nikakve opasnosti tu nema. Hrvatska će ući u Schengen. Schengen facility je nešto što je po našem dubokom uvjerenju potpuno izvan članka 39 ugovora o pristupanju. Dakle, komisija, odnosno povjerenica nema nikakvo pravo u to dirati.
Ali komisija može ići i na silu. Materijalne posljedice po Hrvatsku su u stvari nikakve. Bude li do toga uopće došlo na kraju priče. Jer mi ta sredstva i tako tek sada trošimo za ovu polovicu godine, a dinamika je tako da ih se troši u pravilu u drugoj polovici godine. Što se toga tiče, ako je netko htio napakostiti Hrvatskoj, očito nema instrumenta ili ne zna kako da to napravi. To moram reći ovdje. Jer jučer je bilo riječi o stotinama milijuna, a ja vam kažem nula. I da završim ovaj odgovor. Ovo je na kraju pitanje i povjerenja. Kome ćete vjerovati? Demokratski izabranoj vlasti u Hrvatskoj ili nekome koji ide po svoj 7. mandat u komisiji? Ne na demokratskim izborima. To je vaš izbor. Oprostite, samo pojašnjenje, dakle u četvrtak na sjednici vlade bude zakon o promjenama zakona, ostaje i dalje ova primjena 15. srpnja. Da budemo jasni. Da budemo jasni, dakle to je nešto što su druge države radile 10 godina. Hrvatska traži 8 mjeseci i to smatram pravednim. Nitko radi toga nikada nije trpio nikakve, neću reći sankcije, jer to nisu sankcije. Dakle, to je takozvana zaštitna klauzula koja se uopće ne tiče fondova, pa ni Schengen facilitija. Ali u ovom razdoblju, naravno, mislim, ljudi mogu to probati utjerati na takav način. Molim lijepo, dakle, kada je komisija imala priliku po istoj logici, u istoj pravnoj situaciji, za istu neusklađenost, ne ozbiljan prijestup, nego neusklađenost, djelovati, to ova ista komisija i ovi isti ljudi nisu učinili. I mi ih radi toga ne prozivamo. Samo tražimo ravnopravnost i jednakopravnost svih članica Europske unije. I tek tada možemo razgovarati o poštenom odnosu. Dakle, i dalje smatram da smo puno suzdržaniji i konstruktivniji od, pa u stvari jedne osobe s kojom ja nažalost ne mogu polemizirati. Ja sam razgovarao sa predsjednikom komisije, pazim šta govorim i biramo riječi. Ali nadam se da će za 2-3 tjedna ova, u stvari mala priča, biti svima puno jasnija. Ono što je bitno za Hrvatsku je da to nije europska tema, da o tome ne govore nikakvi veliki svjetski krugovi, da je to isključivo naša mala tema i rekao bih 99% unutar politička. A tiče se 90. godina u Hrvatskoj, tiče se određenih zavjera šutnje, zaštite određenih ljudi kojih se sada neki ljudi u hrvatskoj politici, u HDZ-u, žele što prije otarasiti. Mi nećemo nikoga štititi jer nemamo zašto, ali ćemo pružiti priliku hrvatskom pravosuđu da pokuša odraditi svoj posao. Nismo li završili pregovore po članku 23? Nismo li funkcionirajuća demokracija i pravosudni sustav? Ili zadatak naših pravosudnih tijela da barem pokušaju u tih 8 mjeseci rasvijetliti neke zločine iz vremena kada se o tome očito nije htjelo raditi? Ili to treba raditi neko treće pravosuđe? Oni koji tako smatraju, neka vrate hrvatsku putovnicu. Ja vjerujem u hrvatsko pravosuđe. Dakle, vjerujem da hrvatsko pravosuđe, vjerujem, je li vam jasno što govorim? S obzirom da ste postavili potpitanje na gospodina Krešića. Onda ja nemam dovoljno jako moć uvjeravanja. Vjerujem da će inteligentni ljudi shvatiti o čemu se tu radi. Treba samo 2 tjedna. Mislim, oprostite, molit ću fino, zadnje pitanje kolege iz Makedonije. Ovdje nije intervju s premijerom. Je li ovo bilo pitanje? Da, bilo je pitanje, računa sam kao pitanje. Dakle, još imamo jedno pitanje kolege iz Makedonije, završavamo. Aha. Znači, ovo su bila 2 pitanja. Da. Dobro. Ne, ovo je za mene bilo jedno pitanje, mislim. Prema tome, ostajem ovdje i za drugo pitanje. Ovo nije bilo pitanje, ovo je bila upadica.